Manifestacija Dova za domovinu Bosnu i Hercegovinu kod spomenika Ljiljan na Banderi u Gradačcu održana je danas u prisustvu velikog broja vjernika. Hutbu je ovom prilikom kazivao muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, te je poručio da sudjelovanjem u Dovi za domovinu Bosnu i Hercegovinu potvrđujemo našu svijest o iskonskoj suštinskoj vrijednosti vjere, o nužnosti brige za domovinu. Već godinama dolazimo na ovo mjesto, naglasit ćemo najprije radi ibadeta. Ovdje učimo dovu za domovinu. Dova je poseban vid ibadeta. Iskrena dova je suština ibadeta. Dova nas uvodi u okrilje, u sigurno okrilje gospodara svjetova i na ovom i na onom svijetu. Našom dovom za domovinu Bosnu i Hercegovinu potvrđujemo svijest o iskonskoj, suštinskoj vrijednosti vjere, ali i brigu o domovini Bosni i Hercegovini. U našim najdubljim molitvama su časni šehidi Gradačca i svih drugih dijelova domovine Bosne i Hercegovine. Ocijenio je da su ovo zadaće čije ispunjavanje presudno može utjecati na buđenje optimizma i jačanje duha naroda. Usput ste mogli biti to dozvolo svi naši borci koji su poginuli za ovu putu u državu Bosne, postavili smo njih ova imena i prezimena u tom dijelu. Nakrana bila da ovaj spomenik svjedoči odbrani Bosne i Hercegovine, našim šehidima i svim branovcima Bosne i Hercegovine koji su branili državu Bosne i Hercegovine. Dovu za domovinu proučio je glavni imam Međlisa islamske zajednice Gradačac Nusret Efendija Kujraković. Podsjećanja radi, ove godine navršava se 7 godina od izgradnje i otvorenja Ljiljana, spomen obilježja borcima armije Republike Bosne i Hercegovine. Spomenik je izgrađen na inicijativu i organizaciju Udruženja boraca Patriotska liga Gradačac na čelu sa predsjednikom Tasimom Okićem. U okviru priprema otvorena je i novoizgrađena musala, te uručene su vakufname.